Dobra večer. Temperatura mora sredinom dana bila je uglavnom od 20 do 23 stupnja. Budući da će se sljedećeg dana na Jadranu zadržati vrlo toplo i vruće i more će se postupno grijati. Toplije će idućih dana biti i u unutrašnjosti, no i dalje neće biti potpuno bez oborine. Naime, još će biti promjenjive naoblaka, a ponegdje i jačeg lokalnog razvoja oblaka uz pljuskove i grmljavinu. Uzrok tomu sutra će biti oslabljena atmosferska fronta iznad kontinentalnih područja i sjevernog Jadrana. Pritom će se iznad tih krajeva zadržavati vlažan i razmjerno topao zrak. U Slavoniji i Baranji utorak će biti većinom sunčan. Ujutro ponegdje može biti kratkotrajne magle, a tijekom dana povećanje na oblake, pri čemu je poneki pljusak moguć uglavnom samo navečer u Posavini. Uz slab do umjeren sjeveroistočnjak i istočnjak, najviša dnevna temperatura porast će do vrijednosti između 26 i 28 stupnjeva. Podjednako toplo danju i u središnjim predjelima, a jutarnja temperatura tu će biti od 15 do 18. Oblaka će biti više nego na istoku, a vjerojatnost za malo kiše ili pokoji pljusak bit će povećana poglavito u Banovini i na Kordunu. U drugom je dijelu dana puhat će mjestimice umjeren istočni i jugoistočni vjetar. Na sjevernom Jadranu ujutro uz obalu bura, a prema otvorenome moru jugoistočnjak. Poslije podne pak jugozapadnjak. Pritom uglavnom sunčano u Gorskome kotaru i Lici te u dijelu Istre uz više oblaka te ponegdje s kišom i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 26 do 29 stupnjeva, u Gorskome kotaru malo niža. U Dalmaciji malo toplije. Najviša se temperatura predviđa između 29 i 32 stupnja. Pritom će ondje prevladavati sunčano, a prolazno više oblaka uz mogućnost za poneki pljusak bit će uglavnom u unutrašnjosti. Jugoistočni će vjetar tijekom dana okrenuti na jugozapadni i zapadni, kao i na krajnjem jugu Lijepe naše. More će usto biti malo, većinom samo na otvorenome umjereno valovito. Dan će tu obilovati suncem, a najviša dnevna temperatura očekuje se od 29 do 32 stupnja. Od sredine tjedna na kopnu još malo toplije nego danas i sutra. No neće biti posve stabilno i sunčano, pa treba računati na mjestimičnu kišu, a uglavnom u poslijepodnevnim satima i lokalne pljuskove s grmljavinom, posebice u Gorju te u središnjim predjelima. U Dalmaciji će biti pretežno sunčano. Na sjevernom dijelu Jadrana pak više oblaka uz najveću vjerojatnost za kišu i grmljavinu u unutrašnjosti Istre, a pljuskova može biti ponegdje i uz obalu Istre te u hrvatskom primorju. Vjetar će biti slabije umjeren jugozapadni i zapadni, ponegdje i sjeverozapadni, a temperatura zraka kao danas ili još malo viša. Uz očekivanu toplinu te umjerenu pa je povećano na oblaku, u nekim će dijelovima Hrvatske biti sparno. Na srednjem i južnom Jadranu, gdje će biti sunčanije, ali usto i vruće, vjerojatno će biti podnošljivije. Posebice uz vjetar s mora koji će puhati sredinom dana i poslijepodne. Toliko o vremenu za sada. Srdačan pozdrav!